Neću reći što je poticala glađa. Plesači poklon, okreni plesačicu i vrti oba. Plesačica lanac. Plesačica lanac. Svi naprijed. I vrte oba. Engleski lanac. Engleski lanac. Plesač poklon. Okreni plesačicu i vrte oba. Plesačica lanac. Plesačica lanac. Svi naprijed. I vrte oba. Plesači poklon. I jedinica naprijed. Jedinica u desno. Jedinica promjena. Jedinica u desno. I jedinica promjena. I vrte oba. I dvojke naprijed. Dvojke u desno. I dvojke promjena. Dvojke u desno. I dvojke promjena. I vrte oba. Odlično, kišobrani. Pripremi kišobran. Otvori kišobran. I prvi parovi naprijed. Još jednom. Ćao bambino. Trojke naprijed. Trojke još jednom. Idemo bambini.
suprotna mjesta, engleski lanac i drugi parovi naprijed. Još jednom, ciao bambino, trojke naprijed, trojke još jednom, idemo bambine, bambine još jednom, stanimo u krug, idemo u stranu, suprotna mjesta, engleski lanac. Bravo ljudi, zatvorimo kišobrane. Plesačice poklon. Svi naprijed. Pljesak. Na svoja mjesta. I plesačice u sredinu. Okreni stranu. Na svoja mjesta. Pripremi se za Michelin. Pripremi se. Svi naprijed. Pljesak. Na svoja mjesta. I plesači u sredinu. Pripremi se za Michelin. Idemo u vrbe! Pa bravo ljudi, to je to! Odlični ste, fenomenalni. Postavimo se za peti ples. With the sexiest body. Idemo. Idemo u stranu. Još jednom. Okreni. Idemo do varanja. Prevaci. Namotaj i pogledamo se. Rokovi. Idemo ruke. Ruke. Rokovi. Idemo ruke. Ruke. Rokovi. Odmotaj. Idemo ispod ruke.
napraviti ovu sliku za uspomenu, popunite ova slova koja vidite. Ponesite kišobrane, krećemo od slova M koje je ovdje kod našeg balkona, tu će biti bijelo. A, neka bude plavo i tako kombinacija. Ono što je važno da stanete uz ruku.